Pridržavanje uputa o liječenju bit će od koristi ne samo vama, kao pacijentima, vaše obitelji, već za cijeli zdravstveni sustav. Zajedno možemo izbjeći dodatne troškove za cjelokupno zdravstvo. Loš odaziv na pravovremeno liječenje uzrokuje oko 200.000 smrti godišnje. Europi ima značajno lošu implikaciju na očekivani europski zdravstveni sustav. Troškovi iznose između 80 i 120 milijardi godišnje, a to sve možemo spriječiti i prevenirati. Za efektivne tretmane i optimizirano liječenje je neophodno svakom pacijentu da sluša svog liječnika i farmaceuta i upute koje im daju o njegovom najboljem liječenju.